predstavljen projekt gradnje doma za starije ispod bolnice. DSO poziva na sjajan koncert. Autocesta do juga predstavljena javnosti, no što je s Pelješcom? Dragi gledatelji, dobar vam dan. Pratite vijesti Libertas televizije. Grad Dubrovnik sa svojim suradnicima predstavio idejno rješenje izgradnje doma za starije ispod opće bolnice Dubrovnik. Predstavljeni vizuali podigli su ljestvicu visoko, no radi se o iznimno vrijednom projektu. Više doznajte u temi dana. A samo ukratko donosimo na početku vijesti. Idejno rješenje projekta doma za starije i nemoćne osobe u Hladnici, dakle na poziciji ispod opće bolnice Dubrovnik, to je jedno od obećanja koje smo rekli da moramo napraviti. Nedavno se u nacionalnim medijima pojavilo idejno rješenje autoceste do Dubrovnika, točnije dionice od čvora Ploča do čvora Osojnik. No, dok se ovakva situacija pozdravlja, ostaje pitanje što je s pristupnim cestama na Pelješcu. Put do krajnjeg juga automobilom sve samo nejednostavan, no sudeći po planovima Vlade Republike Hrvatske u bližoj budućnosti mogao bi postati podosta lakši. To je naravno dobra vijest koju smo i očekivali. Sukladno zaključku Vlade sa sjednice održane ovdje u Dubrovniku, Hrvatske autoceste su dobile tu zadaću izrade studije izvedivosti za cestu koja spaja čvorište Metković i Osojnik. I oni, kao što vidimo, s tim poslom napreduju. Sad je u tijeku, dakle, natječaj za izrađivača te studije. Vidimo da je njihov pristup upravo onakav kao što to pokazuju i naši usvojeni prostorni planovi. No što konkretno usklađenost sa prostornim planovima znači? Dakle, polazimo od autoceste koja treba spojiti čvorište Metković i Osojnik, no naravno sama studija će pokazati kako profila je ta cesta i tek nakon studije ćemo jasno znati točno kakva je ta cesta. Kažem, za nas je to autocesta zbog toga što smo tako uvijek nosili u prostornim planovima, a nadamo se da će to studija naravno tako i potvrditi. Nešto bliže nama na Pelješcu situacija i nije toliko optimistična. Pa tu smo doista suočeni sa velikim problemom. Naime, mi dakako i uvažavamo i moramo uvažiti pravo ponuđača na natječaju da štiti svoje interese, da se žali i tako dalje, ali mislim da ovo pomalo odlazi predaleko i da ugrožava ono što je temeljno, a temeljno je naše pravo da realiziramo taj prevažni strateški projekt i za našu županiju i za Republiku Hrvatsku. Sam most, kao što vidimo, ide uredno, ali pristupne ceste sad već opasno kasne sa utvrđenom dinamikom. No više razine vlasti još uvijek imaju manevarskog prostora. Ja očekujem da će Ministarstvo mora i da će Hrvatske ceste, Državna komisija, naći načina kako brzo obaviti sve radnje i doista da se dođe do izvođača radova, da se počnu radovi i naravno da se oni završe u rokovima koji neće dovesti u pitanje financiranje iz europskih fondova koje je inače već osigurano. Jedno je pak sigurno, ceste na Pelješcu ovakve kakve su danas nisu adekvatne za povećanje prometa. Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije proveo je još jedno ispitivanje kakvoće mora na krajnjem jugu. Gdje se dobro kupati, a gdje ne, doznajte u minutama koje slijede. Prema programu utvrđivanja kakvoće mora na plažama Dubrovačko-neretvanske županije, Zavod za javno zdravstvo obavlja 10 ciklusa provjere kakvoće mora. Nakon zadnje provjere, samo jedna plaža nije odgovarala uvjetima uredbe o kakvoći mora za kupanje. Upravo smo završili treći ciklus ispitivanja i to je poslano putem nadležnog županijskog upravnog odjela u medije. I kao što ste naglasili, od 118 plaža jedna nije bila udovoljavala uvjetima uredbe, znači utvrđeno je kratkotrajno onečišćenje nakon naših ispitivanja, to je bila plaža u Srebrenom. Ostalih 117 plaža, 111 je bilo izvrsne kakvoće i to treba naglasiti, to je vrlo visok postotak, a neke su plaže imale nešto lošiju ocjenu.
Dva kupališta sa zadovoljavajućom kakvoćom su Danče i Šulić. Zašto je utvrđena lošija kakvoća nego na ostalim plažama i Zavoda za javno zdravstvo mogu samo pretpostaviti. Ja mogu jedino povezati da tog dana kad smo mi uzorkovali, znači 21.6. svima je poznato da od noći 20. do cijeli 21. u pilama nije bilo struje. Je li to ima neke veze s tim? Trebali bi utvrditi inspekcijske službe, mi nemamo te ovlasti. U laboratoriju trenutno se analiziraju rezultati četvrtog ciklusa, koji su više nego dobri. Za sada imamo izvrsne rezultate, znači još uvijek smo ponavljali iz sigurnosnih razloga, provjerovali prestanak onečišćenja u Srebrenom i tu su dobri rezultati. Zatim smo jučer odradili cijelo ono što mi rečemo turu ispitivanja grada, to obavljamo uz pomoć broda Županijske lučke uprave kad obiđemo sve gradske plaže i Elafite. Posljednjih godina dogodilo se nekoliko incidenata gdje onečišćenje mora bilo vidljivo, ali ono ne mora biti vidljivo svaki put. Znači sam izgled često zna i varat. Ja vjerujem analitičkim metodama, znači i meni se osobno nakon svih tih godina iskustva dogodi da dođem negdje i vidim prljavo je more, ali kad napravim analizu nije. Ili nešto izgleda kristalno čisto, a prepuno bude bakterija. Znači sam izgled zna varat. Po rezultatima sve plaže unutar Dubrovačko-neretvanske županije pogodne su za kupanje i odmor od svakodnevnih vrućina. Dubrovnik i ovog mjeseca ruši rekorde. Mamac za turiste i u srpnju bilježi rast turističkih pokazatelja. Koliko i kakvih zna Marijana Matulović-Smoljan. I ove godine nastavlja se pozitivan turistički trend. Tako je Dubrovnik ponovno srušio rekord u broju dolazaka i noćenja u prvih šest mjeseci. U prvih šest mjeseci ove godine Dubrovnik je ostvario rekordne turističke rezultate prema sustavu za prijavu i odjavu turista e-vizitor, ne uključujući podatke za nautiku. Dubrovnik je ostvario otprilike 583 tisuće dolazaka turista, što je 23% više nego u istom razdoblju, u istih šest mjeseci prošle godine. A ostvario je oko 1.600.000 noćenja, što je nekih 9% više nego u istom razdoblju 2018. godine. Iako je sve više gostiju iz dalekih tržišta, među najbrojnijima i dalje su Britanci. Najviše turista je bilo iz Jedinjenog Kraljevstva, SAD-a, Njemačke, Francuske, Hrvatske, Španjolske, Finske, Italije, Australije. Znači, prognozi za ostatak sezone trebao bi nastaviti se ovako pozitivan trend. Naravno, očekujemo i dalje porast, Dubrovnik samo i dalje niže uspjehe. Hotelski smještaj zabilježio je porast od 27% u odnosu na isto razdoblje prošle godine. U privatnom smještaju od početka godine do kraja lipnja odsjelo je 16% više gostiju nego u istom razdoblju lani. Plastika se nameće kao ekološki problem modernog doba. Naša ekipa provjerila je koliko je štetna za morske organizme. Plastika je praktična i efikasna, ali način na koji je proizvodimo i na koji uklanjamo proizvode nije. Plastični proizvodi kao otpad velika su prijetnja za okoliš, ali i za ljude. Ekonomija je usmjerena na proizvodnju, na ostvarivanje profita i normalno da joj trebaju što jeftiniji materijali kako bi taj profit bio veći. A plastika, ona stvarno spada u te jeftine materijale i ima je svugdje. Ima je svugdje oko nas u ovoj odjeći obući koje nosimo ovim očalima koje su mi na glavi, tako da bez plastike se danas gotovo i ne može. Pitanje je samo kako ćemo mi sa tom plastikom gospodariti. Veliki dio plastike završava u vodenim ekosustavima, čime se ugrožavaju flora i fauna. Velike količine plastike plutaju morem, govori se o količinama, o površinama te plutajuće plastike koja je gotovo velika kao čitava Francuska država. Znači na oceanu to su nezamislive površine koje su pod plastikom. Godišnje u svijetu se proizvede preko 300 milijuna tona plastike, a od toga nekih 80 milijuna tona završava u moru. Plastika se usitnjava i ne mora biti vidljiva ljudskom oku, ali često završi na tanjuru, a da se to niti ne primijeti. Ljudi će reagirati kad nešto vide, ali problem je tako velik da baš ovo što sam kazao, ta mikro i nanoplastika,
to ulazi u sve pore okoliša, u organizme i u nas, tako da treba postati svjestan toga. I to je vrlo bitno da mi radimo na edukaciji najmlađih uzrasta. Vrlo je bitno da vidimo kako, recimo, modernije, razvijenije države rješavaju te probleme. Diljem svijeta provode se razne ekološke akcije kako bi se podigla osviještenost problema odlaganja plastičnog otpada. Imate podatak sada da u svakoj sedmoj ribi u Jadranu možete naći plastiku, tu mikroplastiku, ona se nagomilava u organizmu i taj organizam će ili uginuti od te plastike ili će biti ulovljen pa ćemo ga mi pojesti i na kraju se trovati s time, a jednako tako postoje podaci koji govore da će recimo do 2025. godine na 3 tone ribe u morima biti 1 tona plastike, a do 50. da će biti više plastike nego ribe. Dakle, to je nešto gdje moramo usmjeriti energiju i što se tiče istraživanja i kao društvo u cjelini, jer na dobro neće nikako. Plastika proizlazi iz prirodnih materijala, no u okoliš se ne mogu vratiti u prirodnom obliku. Stoga je plastiku potrebno reciklirati kako bi se sačuvao okoliš, a može se koristiti kao resurs za stvaranje novih proizvoda, čime se i dodatno štedi. Bilježi se zadnji koncert programa 12. po redu Međunarodnog festivala opernih arija Tino Patiera. U sklopu Međunarodnog festivala opernih arija Tino Patiera održane su 2 koncertne večeri. Za završnicu su sačuvali ono najbolje. Iza nas je koncert hrvatskih arija, italijanskih arija, također recital pod nazivom Secret Invitation, jedan koncert u Dubrovačkim vrtovima sunca. A evo, sutra velika završnica pod ravnanjem našeg šefa dirigenta Marka Tardueja i 4 sjajnih solista iz različitih krajeva svijeta. Svojim glasom publiku će oduševiti dubrovačka mezosopranistica, koja će sa simfonijskim orkestrom izvesti jedno od najpoznatijih, ali i najtežih dijela Giuseppea Verdija. Mislim da je Dubrovnik ozbiljna kulturna destinacija, zato što mislim da je Dubrovački simfonijski orkestar jedan vrlo ozbiljan orkestar i zato što mislim da Marc Tardieu na taj način podiže ljestvicu očekivanja i nas pjevača koji sudjelujemo u tome da davamo svoj maksimum i na taj način želi pokazati jednu svjetlu budućnost Dubrovačkog simfonijskog orkestra i sve buduće umjetnike koji će s njim uz njih nastupati. Portugalskom tenoru ovo je prvi posjet Dubrovniku, ali i suradnja s lokalnim orkestrom. Well, it's fantastic. I'm so happy that be here in this beautiful city. Fantastično je. Tako mi je drago što sam ovdje u ovom prekrasnom gradu i drago mi je da imam priliku surađivati s odličnim glazbenicima i orkestrom. Od mene možete očekivati najbolje, ne samo od mene, već od svih nas. Sve u svemu možemo očekivati jednu odličnu Verdijevu večer. Najbolja Verdijeva djela izvest će se u Kneževom dvoru ovog petka u 21:30. Danas je u hrvatskom medijskom prostoru zaživio novi portal Žene i mediji HR, pokrenut inicijativom Vijeća za elektroničke medije. Zašto? To znajte u prilogu. Agencija za elektroničke medije u suradnji sa nekoliko partnerskih institucija i organizacija iz cijele Hrvatske od danas je službeno inaugurirala novu internetsku stranicu ženeimediji.hr. To će biti, vjerujemo, središnja stranica za informiranje javnosti i svi zainteresirani upravo za teme položaja žena u hrvatskom društvu i tim povodom danas je u Zagrebu organiziran okrugli stol na kojem su sudjelovale i predstavnice iz politike, gospodarstva, kulture, sporta i nevladinih organizacija koje su dakle iz svojih perspektiva govorile uopće o položaju žena u hrvatskom društvu. Okupilo se preko 150 uzvanika, najvećim dijelom uzvanica, mogu tako kazati. Dakle, ova internet stranica je prva takve vrste u Hrvatskoj i vjerujemo da će na najadekvatni način pratiti teme kojima će se baviti. Grad Dubrovnik zajedno sa svojim partnerima predstavio je idejno rješenje izgradnje doma za starije ispod Opće bolnice Dubrovnik. Predstavljeni vizuali digni su ljestvicu visoko, no radi se o iznimno vrijednom projektu. Nikša Grljević. U
maloj vijećnici zgrade grada danas se možda dogodio povijesni sastanak, barem što se onih koji su stvarali ovo što danas imamo tiče. Predstavljeno je idejno rješenje doma za starije i nemoćne ispod opće bolnice. Idejno rješenje projekta doma za starije i nemoćne osobe u Hladnici, dakle na poziciji ispod opće bolnice Dubrovnik, to je jedno od obećanja koje smo rekli da moramo napraviti. Jasna je danas situacija u gradu Dubrovniku što se tiče umirovljeničkog standarda, a svakako jedan od standarda je i postojanje ili nepostojanje smještaja u domovima umirovljenika. Kao što je poznato, uskoro će započeti izgradnja prvog doma umirovljenika u novije doba, to je ono pored bivšeg hotela Gruž, dakle na poziciju Gružu, ali to je jedan dom manjeg kapaciteta. Ovdje se radi o domu puno većeg kapaciteta i mislim o jednom sigurno kapitalnom projektu ove gradske uprave. Dom koji bi trebao pratiti sve suvremene potrebe svojih korisnika, ali uzimati u obzir sve značajke prostora, a i grada u kojem se nalazi, djelo je ovog čovjeka. Vrlo bitno je prvo nekako i u glavi razbiti te neke barijere koje su postavljene i koje zapravo ta vrsta institucije ima prema svojim korisnicima, odnosno korisnici o njoj, ne? Dakle potencijalni. Ta neka toplina koju smo htjeli dobiti ovim našim projektom, mislim da se tu u rješenju vidi, i ta neka mogućnost da korisnici to stvarno doslovno smatraju svojim domom. Osim građevinski, ovaj projekt je složen iz niza socioloških razloga. S jedne strane, potrebno je korisnike različitih profila i odijeliti, a s druge strane morate im pružiti neku mogućnost druženja i komuniciranja. Pa i onda zapravo ta naša tri elementa predstavljaju zapravo tri te različite skupine korisnika, pokretnih, nepokretnih, dementnih itd. Ali oni se preklapaju u tim zajedničkim prostorima i prostorima socijalizacije. A sudeći po lokaciji, prostor je Deboto bogom dan. Ovaj zapravo naš prostor ima visoki potencijal, on je zapravo jedna zelena zona. Mi smo pokušali maksimalno koristiti te mogućnosti tog lijepog pogleda i na istok i na zapad, koje je manje više šuma. I problem je naravno taj pad terena, ali tu smo čak i to ko postojeće stanje pokušali iskoristiti kao niz terasa gdje bi zapravo naši stariji mogli lakše se kretati. Na kraju krajeva shvatili smo u tim našim preliminarnim razgovorima da se radi o 5 do 10% ljudi koji su potpuno pokretni. Logično se nameće pitanje kapaciteta. Okviran broj korisnika je oko 200. Naravno da ćemo još jednom proći kroz kapacitet da vidimo koliko dvokrevetnih, koliko trokrevetnih, koliko soba za dementne, nam je to iznimno važno i bitno. Čini mi se 75 dnevnih korisnika da je tu apsolutno zadovoljena ta potreba za dnevnim korisnicima, ali ono što je dobro, razgovarat ćemo i sa naravno udrugama umirovljenika, tu je sa nama danas i moja savjetnica za umirovljenike, gospođa Olga Murati, tako da ćemo mi još jednom ovo imati posebnu prezentaciju za sve ove udruge za umirovljenike, da prođemo i da čujemo i njihove nekakve sugestije u biti vezane za taj raspored soba. Predsjedavajuća gradske organizacije Hrvatske stranke umirovljenika više je nego zadovoljna predstavljenim. Ono što je gradonačelnik, ova gradska uprava i eto ja kao nekakav mali kotačić u svemu tome smo i zamisli, mi smo, ako se sjećate, dugo najavljivali taj dnevni boravak. Bio je to veliki iskorak koji je rijetko gdje saživio i u ostalim hrvatskim sredinama, ali život je pokazao da su dnevni boravci vrlo bitni za normalno življenje i funkcioniranje osoba treće životne dobi. Domovi jesu naše obveze i naravno da je broj jedan, smo najsretniji da će se dom izgraditi, ali istovremeno, skoro jednako, da se vodilo računa o dvije kategorije ljudi. Da se vodilo računa o osobama s demencijom, dementnim osobama, i da se vodilo računa o dnevnom boravku.
A ono što je odmah isto tako bitno i što mi je drago danas da ovom svjedočim je da se vodilo računa da kad pođete u dom umirovljenika niste otpisani, život tim ljudima traje i smatram i pokazalo se da on treba da pače biti što kvalitetniji. Početak radova očekuje se za otprilike 2 godine. Hrvatska ima 12 mjeseci kako bi ostvarila postavljene uvjete i ispunila dano obećanje za uvođenje eura. Poslovne minute. Hrvatska će imati godinu dana da ispuni obećanja dana u zalog za ulazak u europski tečajni mehanizam, svojevrsno predvorje na putu ka uvođenju eura kao svoje službene valute. Pismo namjere poslaće ministar financija Zdravko Marić i guverner HNB-a Boris Vujčić do kraja tjedna, zašto će od vlade danas dobiti ovlaštenje. Marić je kazao kako u pismu izražava namjer ulaska u tečajni mehanizam, ali u isto vrijeme stavlja na papir kao obvezu ono što ćemo provesti u idućih godinu dana. Dodao je da bi Hrvatska najava ulaska u europski tečajni mehanizam u ponedjeljak trebala biti jedna od tema redovnog sastanka Eurogrupe. Također podsjetio je kako je to korak prema samom uvođenju zajedničke europske valute, a Hrvatska će u tom tečajnom mehanizmu biti otprilike 2 godine, tijekom kojih će se testirati ispunjavanje kriterija iz Maastrichta. O ulasku neke zemlje u tečajni mehanizam odlučuju ostale članice i Europska središnja banka. Nakon nedavnih problema sa strujom na plateau Pila izgleda kako je došlo vrijeme i za popravke. Libertas Info. Sutra će zbog radova na trafostanici Pile od 7 do 9 sati bez struje biti sljedeće ulice. Ulica Brsalje do kućnog broja 20, između vrta Miletićeva, Antuna Masle, uz posad i ulica Izvijačica. Bez struje će biti i plato Pile. U sklopu kulturno-zabavnog programa Ulicama našeg grada večeras će svoje koncerte održati Klapa Raguza Vekija u Uvali Lapac početkom u 21.30, te Klapa Kolfijaka na Skalama Dominikanaca s početkom u 22.30. Svečanost i obljetnički koncert povodom 25 godina djelovanja Dubrovačkog komornog zbora na rasporedu je večeras od 21 sat u Kneževom dvoru, a dežurna ljekarna do kraja tjedna je ljekarna kod Zvonika. Facebook, Instagram i WhatsApp našli su se u novim problemima. Libertas hashtag. Nakon što su korisnici satima prijavljivali probleme s prikazom i slanjem multimedije na Facebooku i njegovim servisima, iz Facebooka su priopćili kako su napokon popravili problem, te bi sada svi ponovno trebali imati potpuno Facebook iskustvo. Usput su se ispričali zbog neugodnosti, ali nisu otkrili u čemu je bio problem. Podsjetimo, jučer tijekom poslijepodnevnih sati korisnici iz Europe i SAD-a javljali su probleme s učitavanjem fotografija i videa na Facebooku i Instagramu, ali i probleme sa slanjem i primanjem poruka na Messenger i WhatsAppu, pogotovo ako su u njima postojale multimedijske datoteke. Iako se obično korisnici požale na poteškoće s Facebookom na Twitteru, to ovaj put nisu mogli jer im se i Twitter veoma sporo učitavao ili prikazivao stare objave. Također požalili su se i kako im direktne poruke kasne ili ih ne mogu poslati. Na Down Detektoru navode kako su se problemi pojavili oko 15 sati. Iz Facebooka su tada na Twitteru poručili kako su svjesni problema te da rade na tome da ih što prije otklone. Iako svaki dan puše bura, a poslijepodne i lagani maestral, ne čini se kako dolazi osvježenje. S kakvim ćemo vremenom zaključiti radni tjedan, doznajte u vremenskoj prognozi. Vrijeme je i dalje pretežno sunčano i vruće. Puhala je slaba bura koja je popodne okrenula na slab maestral. Iako vjetar nije donosio neko osvježenje s obzirom na temperature zraka koje su se u Dubrovniku kretale i do 33 stupnja. Pretežno sunčano i vruće očekuje nas i sutra. Vjetar uglavnom slab. Ujutro će duž obale puhati slaba do umjerena bura, poslije podne sjeverozapadni i zapadni vjetar. Temperature zraka slične današnjim, bez veće promjene. Temperatura mora iznosi 24. Gruda 34, Gružmo, Košica, Župa 32, Cavtat 30, Gorica i Lapad 29, Vidi Metković 36, Ploče 33, Vela Luka 32,
Korčula i Lastovo 31 i Mljet 26 stupnjeva. Razmjerno povoljne biometeorološke prilike prevladavat će u većem dijelu zemlje. Mnogi ljudi će se stoga osjećati dobro i imati primjerenu koncentraciju. Manje tegobe mogu se javiti kod osjetljivih na vrijeme. Preporuča se uzimanje dovoljno tekućine, lagana prehrana te zaštita od UV zračenja. Dragi gledatelji, toliko u današnjim vijestima Libertas televizije. Ostanite i dalje uz naš program. Lijep pozdrav i doviđenja.